Pa ja često kažem da sam vjerojatno toliko dugo u NLP-u baš zato što doslovno svaka osoba koja dođe na edukaciju donese nešto novo sa sobom i onda svih tih godina NLP meni pruža dovoljno različitosti jer sigurno inače ne bi ostala budući da ja volim nove stvari, volim promjene. Pa sam se i sama to pitala, ali kao što rekao, doslovno svaka osoba donese sebe i onda je uvijek moja znatiželja kako će NLP izgledati kroz tu grupu, kroz ove ljude koji su sad tu. Ljudi dolaze na NLP iz vrlo različitih zanimanja, s različitim iskustvima, tako da svaka grupa ima neku svoju dinamiku i ja moram reći da doslovno od svake osobe ja učim i dalje, tako da je to razlog zašto evo taj entuzijazam ne pada. Evo. I ono što mene iznimno motivira je vidjeti kakvi su ljudi došli na početku i koje promjene naprave do kraja edukacije i to je nešto što meni najveći zapravo motiv.